Nogometaši Rijeke broje svoje posljednje sate na ovoljetnim pripremama, šestim po redu u Kranjskoj Gori. Jedan od trenutno najiskusnijih i najtrofejnijih za procijeniti snagu momčadi svakako je Dario Župarić. Mislim da nije se momčad puno promijenila od prošle sezone, od finala kupa, i mislim da imamo ekipu za napast naslov i za izboriti Europu sad. Mislim da ćemo pravi sud moći donijeti tek na polusezoni kad se vidi gdje smo i šta smo napravili, ali mislim da imamo kvalitet za ostvariti rezultate. Za razliku od Župarića, trener Rijeke Igor Ubišćan u ovoj prvi susret s tradicionalnom bazom prve momčadi Rijeke. Do prve novosezonske provjere protiv Dinama u Superkupu ostalo je nešto više od 48 sati. Formula se zna, a napisana je u Puli u svibnju. Posjećaj je dobar, da, to je utakmica, ajmo reći specifična utakmica s kojom otvaramo sezonu, koju smo zaslužili osvajanjem kupa prošle sezone, i jedna lijepa uvertira, ne, u sam početak, i biće zanimljivo vidjeti kako će to sve izgledati na Maksimiru, ali u svakom slučaju na neki način smo sretni da možemo na taj način otvoriti sezonu u svakom slučaju. Momčad od 2011. pomno secira Srećko Juričić. Svakog igrača, baš kao i dosege momčadi, zna u dušu. Za završni odgovor treba sačekati kraj prilaznog roka. Pa najviše ako ima upita, onda je to za Župarića, slugu Pavičića, a Kostija. Konkretnih ponuda još nema, ali vjerujemo da će biti. A u tom slučaju, ako neko od njih ode, moramo biti spremni. Kako bilo, Rijeka će se i ove, baš kao i svake sezone do sada, boriti za vrh prvenstvene ljestvice, te za ulazak u skupinu Eurolige. Ciljevi su tu, a prva prilika za dokazati moć sadašnje Rijeke bit će ove subote u Zagrebu od 20 sati.